Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Lazarove sestre poručiše Isusu: Gospodine, evo onaj koga ljubiš bolestan je. Čuvši to, Isus reče: Ta bolest nije na smrt, nego na slavu Božju, da se po njoj proslavi Sin Božji. A Isus ljubljaše Martu i njezinu sestru i Lazara. Ipak, kad je čuo za njegovu bolest, ostade još 2 dana u onome mjestu gdje se nalazio. Istom nakon toga reče učenicima: Pođimo opet u Judeju. Kad je dakle Isus stigao onamo, nađe da je Lazar već 4 dana u grobu. A kad Marta doču da Isus dolazi, pođe mu ususret, dok je Marija ostala u kući. Marta reče Isusu: Gospodine, da si bio ovdje, brat moj ne bi umro. Ali i sada znam, što god zaišteš od Boga, dat će ti. Kaza joj Isus: Uskrsnut će brat tvoj. A Marta mu odgovori: Znam da će uskrsnuti o uskrsnuću u posljednji dan. Reče joj Isus: Ja sam uskrsnuće i život. Tko u mene vjeruje, ako i umre, živjet će. I tko god živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Vjeruješ li ovo? Odgovori mu: Da, Gospodine, ja vjerujem da si ti Krist, Sin Božji, onaj koji dolazi na svijet. Na to Isus sav potresen upita: Kamo ste ga položili? Odgovoriše mu: Gospodine, dođi i pogledaj. I zaplaka Isus. Na to su Židovi govorili: Gle kako ga je ljubio. A neki između njih rekoše: Zar on koji je slijepcu otvorio oči nije mogao učiniti da ovaj ne umre? Isus onda, ponovno potresen, pođe grobu. Bila je to pećina, a na nju navaljen kamen. Isus zapovjedi: Odvalite kamen. Kaže mu pokojnikova sestra Marta: Gospodine, već zaudara, ta 4. je dan. Kaže joj Isus: Nisam li ti rekao, budeš li vjerovala, vidjet ćeš slavu Božju. Odvališe dakle kamen. A Isus podiže oči i reče: Oče, hvala ti što si me uslišao. Ja sam znao da me svagda uslišavaš, no rekoh to zbog nazočnog mnoštva, da vjeruju da si me ti poslao. Rekavši to, povika iza glasa: Lazare, izlazi! I mrtvac iziđe. Noge mu i ruke bile povezane povojima, a lice omotano ručnikom. Na to Isus reče: Odriješite ga i pustite neka ide. Tada mnogi Židovi koji bijahu došli k Mariji, kad vidješe što Isus učini, povjerovaše u nj. Prijelaz iz smrti u život središte je poruke ove 5. korizmene nedjelje. Uskrsnuće je povijesni događaj. Smrt u kojoj čame sinovi Izraela i stanje babilonskog sužanjstva iz kojeg će uskrsnuti vraćajući se u zemlju Izraela. Uskrsnuće je i duhovni događaj koji označava vjernika koji dopušta Duhu Svetom da ga vodi. Prolazi iz života u tijelu, u sebičnosti i grijehu, u život u Kristu. Uskrsnuće je i osobni i tjelesni događaj koji vodi Lazara da izađe iz groba nakon što čuje Isusovu riječ. Zajednička smrt o kojoj govori i prorok Ezekijel je smrt nade. Rođenje vjere u uskrsnuće i uskrsna nada dolaze preko smrti ostalih zemaljskih nada. Za apostola Pavla, čovjek koji živi u tijelu, u egoističnoj samodostatnosti, čini od svoga srca grob i živi u duhovnoj smrti. Ali duh uskrsnuća ruši tu neprobojnu snagu smrti i daje čovjeku izaći iz grobova. Taj duh može probiti čovjekove zatvorenosti u sebičnosti i može oblikovati
svoje boravište tu u čovjekovom srcu. Može čovjeka uključiti u novi život. Čitav odlomak je određena pedagogija prema vjeri u Krista koji je uskrsnuće i život. Pripovijest o Lazarovu uskrsnuću može se gledati kao pravi uvod u povijest Isusove muke, koja će se zaključiti uskrsnućem tog istog Isusa. Gospodin je uskrsnuo kćerku Jaira, nadstojnika sinagoge, ali koja je nedavno umrla. Oživio je i jedinog sina udovice, ali on već zaustavlja pogrebnu povorku prije nego što je pokopan, kako bi se izbjeglo raspadanje i spriječio smrad, da se obnovi život mrtvih prije nego što je potpuno pao pod vlast smrti. Ali što se Lazara tiče, sve što se događa je izvanredno. Njegova smrt i uskrsnuće nemaju ništa zajedničko s gore spomenutim. Ovdje se razlijeva sva snaga smrti i očituje se sav sjaj uskrsnuća. Možda bi Lazar uklonio čitavu tajnu Gospodinova uskrsnuća da se vratio iz podzemlja treći dan. Budući da se Krist vratio trećeg dana kao Gospodin, Lazar je četvrti dan pozvan u život kao sluga. Lazar se ozbiljno razbolio i njegove sestre to javljaju Isusu, bez da izričito traže njegovu intervenciju. Kao što to čini i Isusova majka, koja primjećuje da nema više vina na svadbi u Kani Galilejskoj, bez da išta drugo nadodaje. Lazarove su sestre javile Gospodinu: Gospodine, onaj koga ljubiš, bolestan je. Ovim se riječima dotiču njegovih osjećaja, apeliraju na ljubav, pokreću ljubav. Tragični trenutak pokušavaju prevladati prijateljstvom. Isus komentira tu vijest govoreći: ta bolest nije na smrt, nego na slavu Božiju, da se po njoj proslavi Sin Božji. U Ivanovom evanđelju proslava Sina Božjega je događaj uskrsnuća. I Lazarovo uskrsnuće je anticipacija tog događaja. Krist, koga više zanima pobjeda nad smrti nego oslobađanje od bolesti, za koga ljubav nije ustajanje iz kreveta, već vraćanje iz podzemlja, za onoga koga voli, nije pripremio lijek za njegovu bolest, već slavu uskrsnuća. Kada je saznao da je Lazar bolestan, ostao je na istom mjestu nekoliko dana. Ostavlja smrti slobodan prostor, daje priliku za smrt, omogućava raspadanje, ne ometa pročišćavanje i smrad, prihvaća da podzemni svijet zagospodari Lazarom, da ga povuče k sebi, da ga zarobi. Smrt djeluje na taj način da se gubi sva ljudska nada i da se razlijeva čitavo nasilje zemaljskog očaja. Jer ono što djeluje je božansko, a ne ljudsko. Isus ostaje na istom mjestu i čeka Lazarovu smrt, dok je ne navijesti i izjavi da će ići k njemu. U stvari on kaže: Lazar je mrtav i radujem se tome. Je li to ljubav? Krist se radovao jer će se tuga zbog smrti uskoro pretvoriti u radost uskrsnuća. I ja se radujem zbog vas. Zašto zbog vas? Ma zato jer je u Lazarovoj smrti i uskrsnuću prikazana slika i uskrsnuće Gospodnje. Ono što se treba dogoditi u učitelju već se ostvaruje u sluzi. Lazarova smrt bila je potrebna, tako da bi vjera učenika pokopana s Lazarom mogla uskrsnuti s njim. Razgovor Isusa i Marte uvodi teološke motive objave Isusa koji se predstavlja kao uskrsnuće i život. Tko u mene vjeruje, ako i umre, živjeće. Na Isusovo pitanje vjeruješ li ovo, Marta odgovara kroz predivnu ispovijest vjere, sličnu onoj
Šimuna Petra: Da, Gospodine, ja vjerujem da si ti Krist, Sin Božji, onaj koji dolazi na svijet. Nasuprot nemiru i nesigurnosti, čija je perspektiva smrti, koja se rađa u našim životima, kaže Epikur, zbog smrti mi ljudi smo poput grada bez zidina. Mi smo u napasti da gradimo utvrde, obrane i zaštite koje nas od nje čuvaju. Strah nas je izazvao na defenzivno ponašanje. I tako i sam život pretvaramo u smrt, u ropstvo. Tražeći kako da se obranimo od smrti, zapravo se udaljavamo od života. Isusov plač i potresenost pred Lazarovom smrću opet anticipiraju potresenost pred vlastitom smrću. Duša mi je sada potresena i što da kažem. Oče, izbavi me iz ovoga časa, no zato dođoh u ovaj čas. Na grobu je još jedan razgovor s Martom, koja prigovara na Isusovo traženje da otvore grob. Ona još nije do kraja razumjela Isusove riječi. Isus, tražeći vjeru, povjerenje, traži ulazak u njegov stav nasuprot smrti. Oče, hvala ti što si me uslišao. Stav koji prihvaća smrt i trpi za onoga koji je umro. Okreće smrt u život, oživljava smrt. Vjera je mjesto uskrsnuća. Isusova vjera želi nas naučiti vjerovati. Rekoh to zbog nazočnog mnoštva, da vjeruju da si me ti poslao. Kako u jednoj svojoj propovedi kaže Pseudo-Hipolit, vidjevši božansko djelo Gospodina Isusa, nemoj više sumnjati u uskrsnuće. Lazar je za tebe kao ogledalo. Razmatrajući sebe u njemu, vjeruj u ponovno buđenje. Ako je vjera mjesto uskrsnuća, onda je ljubav snaga uskrsnuća. Isus je jako volio Lazara i ta ljubav je postala vidljiva u njegovom potresnom plaču. Ljubav integrira smrt u život i pronalazi smisao u daru. Dar života postaje dati život. Imajući vjere u Isusa, koji je uskrsnuće i život, znači od ljubavi učiniti mjesto u kojem se smrt stavlja u službu života. Patnja i smrt pripadaju uskom Isusovom putu. Isus ih ne slavi, niti ih proglašava lijepima, dobrima ili nečim što bismo željeli. Isus ne poziva na junaštvo, niti na samoubilačke žrtve. Ne, Isus nas poziva da sagledamo stvarnost našega postojanja i otkriva nam da je ta oštra stvarnost put za novi život. Srž Isusove poruke je da se radost i mir nikad ne mogu postići obilaženjem patnji i smrti, već samo hrabrim suočavanjem s njima. Mogli bismo reći da u stvarnosti nemamo mogućnosti izbora. Tko zapravo može pobjeći od patnje i smrti? Ipak, još uvijek postoji izbor. Možemo negirati tu stvarnost života ili se s njom suočiti. Ako se s njom suočavamo, onda to ne smije biti u očaju, nego Isusovim očima. Otkrivamo da tamo gdje to najmanje očekujemo postoji nešto skriveno što podupire obećanje koje je jače i od same smrti. Isus je živio svoj život sa sigurnošću da je Božja ljubav jača od smrti i da zato smrt nema posljednju riječ. To je poziv i ove korizme.